kolege, drage učenice i učenici, svi ostali naši djelatnici i dragi nam gosti. Sve vas srdačno pozdravljam na današnji dan kada smo odlučili obilježiti i spojiti ova dva dana koja se obilježavaju u veljači uz Valentinovo. Ponosna sam na sve vas. Zašto to kažem? Zato što je škola, osim što je mjesto obrazovanja, mjesto i odgoja. A odgoj ima jedno jako bitno značenje za život, pogotovo u ovim vašim godinama. Vi ste sada na pragu svoje zrelosti i bez obzira koliko znanja imali, odgoj je nešto što zauzima posebnu vrijednost u vašim životima. Vrlo brzo ćete se u to i uvjeriti. Evo, prije nego što započne sam program, neću govoriti samo o detaljima ovih dva dana, to ćete čuti od naših kolegica. Želim se zahvaliti ovdje svim učenicima koji sudjeluju u programu i posebno se zahvaliti njihovim mentoricima koje su sve ovo pripremile, a to su profesorica Danijela Pauković, Željka Vuković i Helena Bori. Ružičastih majica ili Pink Shirt Day program je prevencije vršnjačkog nasilja, a obilježava se zadnje srijede u mjesecu veljači. Ideja je nastala u znak protesta zbog incidenta koji se dogodio u jednoj školi. Jedan je učenik bio izložen vršnjačkom nasilju upravo zbog dolaska u školu u ružičaste majici. Ispostavilo se kako je ta majica simbolizirala dječakovu potporu teško bolesnoj majici koja je bolovala od raka. Vrlo brzo su se dječakovi školski kolege solidarizirali i pojavili u školi u ružičastim majicama koje su odmah postale simbol ove inicijative. Nositelj ove inicijative u Hrvatskoj je Centar za edukaciju i prevenciju nasilja, a svake se godine u obilježavanju uključuje sve više institucija. Ove godine po treći put uključila se i naša škola. Od malih nogu uče nas kako su najljepše riječi molim, hvala, izvoli i oprosti. No uvijek je nekako najteže reći upravo ovo zadnje, oprosti. Na nasilje treba odgovoriti nenasiljem, na uvredu lijepom riječi, jer i riječi bole, zar ne? Zato će nam učenici glazbene škole izvesti Džibonjevu pjesmu Oprosti i potaknuti nas da ovu riječ što češće izgovaramo. Molim vas da velikim pljeskom pozdravite Dominika, Danija, Sebastijana, Mirtu, Helenu, Klaru, Sandra, Hanu, Ivanu, Lorenu, Loretu, Karla i Marka.
neće donijeti. Volio sam je kao travu i kao jasenje, kao trstiku i kanarinca, kao uspavanku i majčino buđenje. Zaljubio sam se u nju, u malu djevojku, u njezine prste nemoćne, u struk kostelje moje zdravlje. Volio sam je, vodu divljeg jezera, dijete u povoju, vitku i brzu jegulju. Nju, u čijim se kosama mi goljila magla, nju, čiji je vrat sklani snop žita, čiji je hod šetnja paputu. Nazivao sam je vidrom i lasicom, rijekom i pašnjakom, srnom i anjetom, jer se svlačila kao zora, jer se podavala kao svijeća i otimala kao žlinica. Volio sam je kao ženu, kao dijete, kao vrata. Volio sam je kao mir i kao povratak. Nju, vodu divljeg jezera, dijete u povoju, vitku i brzu jegulju. Ljubav je ono divno čudo, nas štiti od zla, donosi nam sreću, ovo mjesto predstavlja rajski red. Kada se predamo ljubavi, sreću država preostaje. Ljubav je otkriće nas samih u ljubavi. Beskrajna sreća što smo to uspjeli. Čuvaj me u srcu uzvišenom jednošću koje sam pronašla jedinu u tebi. Ljubav je željena za našu izgledenu vlastitom milošću. Biti zaljubljen znači nanošiti samoga sebe. Ljubav je ono što provodi u svim našim osjećanjima sreću kada vidimo obožavanu osobu, kada je možemo dotaknuti i samo osjetiti njezinu blizinu. Ljubav je blaženi osjećaj, ona ne izrećuje sigurnost uz nekoga. Kada ne moraš vagati riječi i odmjeravati misli, nego ih samo izgovaraš kako ne treba. Ljubav je utjeka u tuzi. Ima kuci, ono u iscrpljenosti, nada u očaju. Ljubav je beskrajna dječja na Ljubav je uvijek potrebna u trenutku. Dopuštate joj da dolazi i odlazi kako god žele, jer bi ona to i onako učinila. Ako pokušate zarobiti ljubav, shvatit ćete da držite samo sebe. Ljubav je slijepa i zbog toga što je tako i zbog što ne osjeti godina. Ljubav je ono stanje u kojemu je sreće dobro i je ključno da se hvala. Ljubav je odnosno dobro naučiti najvažnije stvari. Samo je jedna sreća voljeti i biti voljeni. Ljubav je kad ostanete zagrljeni pod kišobranom, čak i kad prestanete. Ovo je dokaz da nas ljubav povezuje. A kako sam na početku rekla, uz Fiction Day danas obilježavamo i One Billion Rising. Povezujemo i još jače dižemo svoj glas protiv nasilja. Molim profesoricu Helenu Lori da nam kaže nešto više o ovom danu. Hvala. Prvo nekoliko samo kratkih informacija o samom projektu, prije nego što izvedemo već tradicionalno 2 godine koreografiju na pjesmu Make the Change. One Billion Rising Revolution, odnosno milijarda ustaje protiv nasilja nad ženama i djevojčicama, je svjetskog razmjera, kampanja koja se održava 5. godinu za redom i u
svoj doprinos u ime sebe, ali i svoje škole kako bi jasno izrazili svoje stavove prema svakom obliku nasilja. Posebno hvala profesorici Danijeli Pouković koja je pripremala učenike i učenice za ovu predstavu djeljivu i veliko hvala mojoj, sad ću još rasplaka, kako ja to običajno znam, mojoj kolegici, prijateljici, profesorici Željki Bugelnik-Vuković. Dio zadataka i aktivnosti i tako dala također svoj veliki doprinos ovom događaju. Hvala vam svima. Hvala profesorici Kaleni. Pričali smo, pjevali i glumili. A sada je došao red i da malo zaplešemo. Zaplesit ćemo službenu koreografiju One Billion Risinga. No, prije nego zaplešemo, dopustite mi da zahvalim svakome od vas koji ste danas obukli ružičaste majice. Svojim ste činom rekli dosta vršnjačkom nasilju, ali i svakom drugom obliku nasilja. Nemojte da poruke koje ste čuli danas ostanu zaboravljene nakon današnjeg dana. Uvijek dignite svoj glas protiv nasilja. Hvala svim učenicima koji su sudjelovali u izradi plakata i ostalih materijala. Hvala učenicima koji su pjevali i glumili. Hvala svim onim učenicima koji će sada s nama i zaplesati. Hvala svim kolegama na njihovoj strpljivosti, na razumijevanju i na trudu. Neka naš ples i ružičaste majice kažu dosta.